Evo, da bismo vam što vjernije približili Kalvariju Vukovara, pozvali smo našega večerašnjeg gosta, gospodina Vilima Karlovića, koji će iz prve ruke posvjedočiti o muci kroz koju je prolazio hrvatski branitelj u toj mračnoj noći naše povijesti. Prije nego prepustim riječ gospodinu Karloviću, ukratko ću ga predstaviti. Vilim je rođen 1970. godine u Zagrebu, bio je vrhunski sportaš i vešostroki prvak Jugoslavije u full kontaktu. 10. kolovoza 1991. stupio je u obranu domovine. Nakon pada grada zarobljen je i preživljava streljanje na Ovčari na Veleprometu. Odveden je u zatvor u Srijemsku Mitrovicu gdje prolazi najgore torture. Na slobodu je pušten nakon 6 mjeseci razmjenom ratnih zarobljenika. Nakon rata ostaje kao časnik u hrvatskoj vojsci gdje je sudjelovao u prilagodbi HVO-a novom ustroju NATO-a, te je prošao sve razine zapovijedanja. Bio je prvi zapovjednik koji je odabrao i obučavao hrvatske vojnike za odlazak u mirovne misije, te je postao najviši borbeni instruktor NATO-ovom timu za obučavanje. Evo, nakon Vilimova predavanja također ćete imati mogućnost i kupiti evo njegovu knjigu na koju mladi prodaju na izlazu crkve, knjiga košta 100 kuna. Hvala Isuse Marija, dragi prijatelji. Evo, hvala dobrom Bogu na ovoj prilici izreći ovo svoje svjedočanstvo. Hvala i župniku što je dopustio ovo svjedočanstvo, ali hvala i vama jer zaista ste ostali u velikom broju i na neki način ako je negdje lijepo govoriti o tim vremenima koja su za hrvatski narod bila teška, možda riječ lijepo nije baš najbolja, ali kada poslije prođemo kroz ovo svjedočanstvo, sigurno da ta sveta umiranja koja su kako u Domovinskom ratu, tako i u našoj povijesti, ona su blagoslivjala na neki način našu domovinu. Nekad volim reći da smo zbog tih mučeništva, tih ljudi koji su zaista znali svetu umirati, bili i dragi našem Bogu. Pa evo, u tom kontekstu ću i govoriti. Naime, ako bi samo govorili o ratu, stradanju i patnji, to ne bi bilo potpuno, ne bi bilo dovoljno, jer da smo o Isusu samo slušali kako je patio, kako je ubijen, kako je mučen, razapet, a da iza toga nije uslijedila i pobjeda uskrsnuća, mi danas ne bi bili to što jesmo, katolici, kršćani. Isto tako vjerujem i da je na toj patnji našeg čovjeka uskrsnula i naša domovina. I evo, u tom kontekstu želim i svjedočiti da ne bude samo patnja, žrtva, stradanje, da ne bude samo teška emocija, nego da budemo svjesni da je to jedna pobjeda, pobjeda u Gospodinu. Događanja u ratu, našem Domovinskom ratu, nije moguće samo promatrati na zemaljskoj razini. Ona su bila i duhovna razina i ponajprije u to vrijeme mogu slobodno reći da je hrvatski narod prolazi jedno teško iskustvo zla koje se nadvilo nad njega, nad njegovu domovinu, nad njegove ljude. Pa evo, ovako ukratko, ja sam to svoje svjedočanstvo i zapisao u ovoj knjizi, preživio sam Vukovar i Ovčaru, ovo je sad jedno dopunjeno izdanje od prošle godine, jer ta knjiga sama po sebi je nekako postala kao da je živa cijelo vrijeme, jer od početka kada sam preživio tu Ovčaru, s njom sam se još na neki način već u logoru Sremska Mitrovica počeo baviti, ali zadnjih, mogu reći, 10 godina Ovčara, istraživanja tih svih događanja, kako Ovčare, tako i svih drugih stratišta u Vukovaru, su zauzela jedno bitno mjesto u mom životu, pa evo, na neki način, zato i postoji to dopunjeno izdanje i još uvijek se neke stvari događaju. Sad, da li će biti neki novi knjiga na tu temu, to ne znam. Već sama riječ preživjeti u ovoj knjizi govori koliko je to zaista bilo teško. Naime, ja sam kao pripadnik Tigrova, nas 20 je završilo u Vukovaru,
tražili smo dobrovoljno da nas pošalju jer smo znali da treba jedna grupa otići u Vukovar i nas, u biti točno 19, odlazi 30. rujna prema Vukovaru i 1.10. u 4 sata ujutro ulazimo u grad. Sam naš dolazak u grad, nakon što se svanulo i kada smo vidjeli što se tamo događa, bio je naravno šokantan. Prije toga smo imali nekakva dva kraća terena, ali ono što smo tada vidjeli u Vukovaru bilo je za nas potpuno nešto novo. Gotovo sve kuće razrušene. Najveća slika koja je meni ostavila te posebne impresije bilo je to da već debla stabla više nisu imali grane, pa sam razmišljao, Bože, koliko tih granata mora pasti da nema tih grana. Međutim, nismo dugo imali vremena se čuditi svemu što se događa, već smo vrlo brzo bili uvedeni u borbe u Vukovaru. Tih nekih 3 tjedna bili smo interventna grupa u gradu i odlazili smo na razno razna žarišta u grad. Međutim, nakon 3 tjedna premješteni smo u jedno područje, a oni to zovu sajmište. To je bilo jedno područje gdje su bile izrazito teške pješačke borbe. Možemo reći slobodno da smo se borili za svaku ulicu, svako dvorište, svaku kuću. I takav način borbe je iziskivao velike gubitke. Bilo je situacija gdje su naši neprijateljski vojnici bili u istoj kući. Nas je na tom području bilo negdje, u biti točno nas je bilo 157. U nepuni mjesec dana te borbe za to područje poginulo je naših preko 50, a imali smo tako negdje oko 70 ranjenih. Negdje od 10. studenog, baš negdje u ovo vrijeme, shvaćamo da je bitka za grad izgubljena. Naime, više nismo imali prave strateške municije, pravog oružja s kojim bi se mogli suprotstaviti neprijatelju. Oni su uveli još dodatne snage, baš na tom smjeru na kojem smo se ja i moja grupa borili. Oni su uveli baš glavni pravac napada i tu su namjeravali ući u grad. Počeli smo se povlačiti i u to vrijeme smo počeli razmišljati što dalje. 15.11. bitka je završena, čak je i neprijatelj usporio svoje napredovanje. Mi smo stjerani onako na nekih 200 metara oko Vukovarske bolnice i tu je trebalo donijeti odluku što i kako dalje. Odlučio sam ostati u Vukovaru i dan danas ne mogu najbolje u stvari objasniti te svoje motive, ali u svojoj knjizi sam pokušavao o tome govoriti. Naime, u bolnici je bilo 8 mojih ranjenih suboraca iz te skupine koja je došla sa mnom i nekako sam razmišljao da je najbolje otići u bolnicu i s njima čekati predaju. A opet, priznajem, možda već u tim trenucima više mi se nije dalo ulaziti u neke nove bitke, neke nove proboje. Možda sam jednostavno linijom manjeg otpora odlučio čekati predaju, pa što bude. Jer i ti proboji su bili vrlo kompleksni. Nekakav podatak govori da je oko 40% ljudi stradalo u tim izlascima iz grada. U Vukovarsku bolnicu ulazim nepuna 3 dana prije nego ću biti zarobljen. Taj treći dolazak u bolnicu, jer sam prije toga 2 puta dolazio posjećivati svoje ranjene suborce, bio je za mene dosta bolan, jer taj treći ulazak je bio bez oružja, bez puške i u tom trenutku sam razmišljao, do sada sam bio vojnik, čuvao te ranjene, te ljude u bolnici, međutim sada sam kao crkveni miš, skrivam se, više nikoga ne mogu zaštititi. I tako imao jednu svoju unutarnju borbu. Bio sam u jednom takozvanom starom dijelu bolnice. Jedino oružje koje sam u tim trenucima imao u rukama bila je krunica, križ, molitva Bogu, vapa i njemu za preživjeti. Supruga Vlatka i ja oženili smo se vrlo rano za hrvatske prilike 90. godine. Ona imala 17, ja 20 godina. Već smo tada imali 6-mjesečnog sina Zvonimira. Prije nego ću otići u Vukovar, saznao sam da je trudna s našim drugim sinom Krešimirom i zaista sam tada u tim trenucima vapio Bogu da me spasi, da me živoga vrati doma. I tada nisam znao moliti sva ta otajstva Krunice Blažene Djevice Marije, ali pošto su moji iz Bosanske Posavine, ja sam rođen u Zagrebu, pa je tamo popularan Sveti Ante, pa sam vrlo rano naučio moliti krunicu Svetog Ante, tako da sam vrtio ta zrnca po 13 puta, molio ga da me zaštiti, ali naravno tu je bilo puno poziva i Bogu, Isusu Kristu, a osobito Majici Božjoj, jer tada kada shvaćaš da nešto možda neće biti dobro, zaista nekako utočište nađeš u okrilju Majke. 20.11. u 9 sati ujutro počinje naša predaja. Mi smo
izvedeni iz Vukovarske bolnice, tu smo pretreseni. Sve to vodi Jugoslavenska narodna armija, njezini oficiri, podoficiri. Oko dvorišta bolnice na ulici je jedna velika skupina dobrovoljaca, četnika, teritorijalaca. Mi u tom trenutku imamo informaciju da ćemo ići prema Vinkovcima i tamo biti predani našima. Za sad je to sve nekako u redu, ima tu nekakvih malih grubosti, ali ništa, to još uvijek nije strašno. Doduše, čujemo te prijetnje s ulice od tih drugih paravojnika, kako je nama danas zadnji dan, kako će nas sve poklati, kako ćemo vidjeti što četnici znaju, ali nekako još uvijek razmišljaš, ma nema veze, samo vi pričajte, idemo mi prema Vinkovcima. Utrpani smo nas 260-ak u 5 autobusa i tu počinje naš križni put od postaje do postaje. Nakon Vukovarske bolnice vrlo sporo se vozimo kroz grad. Ti teritorijalci, četnici, dobrovoljci zaustavljaju cijelo vrijeme autobuse, pokušavaju ući u njih, međutim vojska to još uvijek osigurava. I kroz jednu vrlo sporu kretnju tih autobusa, jer i ceste su bile zakrčene tim građevinskim materijalom koji je s tih kuća koje su razrušene padao po cesti, dolazimo u Vukovarsku vojarnu i tu se formira jedan polukrug od tih autobusa. U Vukovarskoj vojarni provodimo gotovo, a skoro 4 sata, tu su prisutni i dalje svi ti dobrovoljci, teritorijalci, njih sigurno negdje otprilike možda i do 150-ak. Još uvijek vojska, Jugoslavenska narodna armija to nekako drži pod kontrolom. Ovi ti teritorijalci, četnici i dobrovoljci cijelo vrijeme obilaze oko tih autobusa, prijete nam, ne prestaju sa tim psovkama i u jednom trenutku počinju ulaziti u autobuse. Doduše, to nije bilo nešto masovno, ali izvode ljude van iz tih autobusa, odvode ih vani tamo iza jednog hangara, čujemo kako muče naše ljude, kako ih tuku, oni urliču, zapomažu, čujemo nakon toga i kratke rafale i uglavnom od tih ljudi, po nekakvoj mojoj procjeni, je moguće da je negdje oko 7-8 ljudi izvedeno iz autobusa. U jednom trenutku su počeli oficiri JNA ulaziti u te autobuse i prozivati ljude po imenima i počeli su odvajati kako bi se ko javio. Neke ljude su odvajali u taj 6. autobus koji je stajao sa strane. U jednom trenutku dogodilo se to da je jedan vojni kamion ušao u vojarnu i podijelio tim četnicima, teritorijalcima i dobrovoljcima određena oruđa. To su bile lopate, toljage, krampovi, sjekire, lanci. I onda su oni onako odmah krenuli s tim prema nama, prema autobusima, pokazujući kako će nas s tim tući. Međutim, ja sam onako, kako sam cijelo vrijeme bio u toj molitvi, odnosu s Bogom, u mojoj knjizi ima dosta tih mojih obraćanja Bogu, ali kada bih svi 400 stranica pretvorio u te svoje vapaje Bogu, molitve, razmišljanja, to ne bi bilo dovoljno koliko sam eto nekako stalno s njim komunicirao. I onda sam rekao, pa Bože, nije valjda stvarno da će nas ovim tući. Ono, razmišljao sam u tom trenutku, pa ako nekog s ovim budu tukli, tad nema šanse da ide na razminu. Još uvijek vjerujući da ćemo ići prema Vinkovcima. Nakon tih 4 sata, ti četnici, dobrovoljci, teritorijalci su otišli iz kruga vojarne. Naravno, u tom trenutku sam odahnuo, ipak, ok, otišli su, neće biti tuče. Jugoslavenska narodna armija organizira te autobuse i krećemo lagano prema Ovčari. Vi koji ste dolazili u Vukovar i na Ovčaru, vi dolazite onim glavnim putem iz grada na Ovčaru, međutim, mi smo došli skroz sa kontra strane iz polja. Međutim, čim smo došli na Ovčaru, prvo moje razočaranje koje sam vidio, upravo to su bili svi ti teritorijalci, dobrovoljci i četnici s tim oruđima, stajali su pred tim hangarom i čekali zarobljenike. Način je bio da svaki autobus dođe nekih 30-ak metara pred ulaz onog hangara na Ovčari. Vi koji ste bili na Ovčari, onda uđete u onaj samo mali jedan dio, memorijalni centar koji je uređen, međutim onaj cijeli hangar koji je pred vama je upravo taj hangar. Ljudi su morali izaći iz autobusa, ruke na leđa, glavu su morali spustiti i jedan po jedan se približavati prema tom hangaru. Ispred hangara je već bio formiran dvored od tih dobrovoljaca, teritorijalaca i kako bi koji ušao kroz taj dvored, odmah bi počeli dobivati batine. Oduzimali su im sve vrijednosti, sve dokumente, mnoge su skidali i tu se već ono vidjelo da to ne ide na dobro. Nakon tih prvih početnih batina, oni bi ljude
gurnuli u hangar i u hangaru je nastavljeno batinjanje. Bio sam u 4. autobusu, tako da sam jedno dobro vrijeme mogao sve to promatrati i vidjeti što se događa. Tamo je bilo i dosta jako osiguranje koje je provodila, opet je bitno reći, Jugoslavenska narodna armija i sa teškim strojnicama, sa transportera, ali isto tako i sa vojnicima JNA i sa vojnom policijom. Kako god bi mi izašli, oni su odmah bili njih 20 do 30 s puškama oko nas, tako da nije bilo nikakve mogućnosti za nekakav bijeg. U jednom trenutku izlazim i ja iz svog autobusa i tu kako smo stajali u toj koloni jedan po jedan, bilo je nekoliko znatiželjnih vojnika JNA koji su se o nama raspitivali odakle si, tko si, što si. Tako je i meni pristupio jedan vojnik i u tom razgovoru kada sam mu rekao da sam iz Zagreba, on je onako počeo me vrijeđati, rekao mi otprilike, ja neću to ponavljati, ali ono što je glavno, rekao mi je, budalo, tebe će ovdje ubiti i baciti u jamu, a ja za 2-3 dana idem u Rumu. Ruma je jedno mjesto u Srbiji, jedan u stvari gradić. Kada je on spomenuo Rumu, jednostavno danas znam da je to Božjom providnošću, upalila se lampica, ja sam se uhvatio te Rume, počeo mu pričati kako poznajem jednog čovjeka iz Rume. Moj otac, pokojni Ante, je bio vozač kamiona, imao je svagdje prijatelja, pa je u Rumi imao jednog kamionđiju. I tu sam se ja pozvao na njegovo ime, brzo mu objašnjavao tko je, što je, gdje stanuje, čak sam mu i govorio ime žene. I u jednom trenutku, prije nego ću baš ući kroz taj dvored, on mi je samo kratko rekao, znam tog čovjeka, to mi je prvi, kako oni kažu, komšija. Nisam više imao vremena za neku dužu komunikaciju, ja sam samo onako ponizno zavapio, molim te spasi me ako možeš, jer sam već čuo što se događa, unutra je već bio totalni masakr, tuča nije prestajala, vrištanje odraslih muškaraca i kako sam to izgovorio, on mi je samo rekao, nema šanse, ne mogu. Ušao sam u taj dvored, počeo sam ja dobivati te prve batine, strgana mi je krunica, bačena na pod, iz novčanika su mi izvukli fotografiju moje supruge Vlatke i našeg sina Zvonimira. On je na toj fotografiji onako baš bio jedna vesela beba s rukama, s rukicama u zraku i ta fotografija se okrenula na onu drugu stranu, vidio sam samo bijelo u stvari i onako dok sam se štitio od tih batina pokušavao sam što duže zadržati pogled na toj fotografiji jer sam bio svjestan u stvari već tada i on mi je u stvari rekao vani da će nas sve pobiti, a i ono što se događalo u hangaru to meni više nije davalo nadu da će tu netko preživjeti i na neki način to je bio oproštaj sa mojom obitelji. Gurnut sam u taj hangar na lijevu stranu, počeo sam dobivati te prve batine. S desne strane su baš u tom trenutku jako tukli Sinišu Glavaševića i možda me to malo i zaštitilo da ne dobijem taj najveći udar. I vrlo brzo iza toga čuo sam glas tog vojnika koji je vikao ne njega, ne njega. Osjetio sam hvat na svom ramenu, on me okrenuo i rekao kapetanu, druže kapetane, dajte da ovog čovjeka, kako oni kažu, spasem, znam ga od prije. Kapetan je to dopustio, rekao izvedi ga van i nemoj da, i čuvaj da ga četnici ne ubiju. A to je uvijek bitan podatak jer od nas 7 nitko ne bi mogao biti spašen da oficiri JNA nisu to dopustili. Prije mene je već bilo izvedeno 6 ljudi i nas 7 je otprilike neki sat vremena stajalo pred tim hangarom i slušalo što se sve događa unutra. Iako sam u svojoj knjizi dosta detaljno o tome pisao, teško je u biti i napisati i opisati i ispričati sve što se moglo i čuti i vidjeti na tom hangaru Ovčara. Nažalost, te ljude nije bilo dovoljno samo ubiti, strijeljati, nego ih se brutalno moralo izmrcvariti, izmučiti, poniziti. Doslovno smo pred tim hangarom mogli čuti kako ljudima pucaju kosti kao grane. U jednom trenutku, već pri kraju dana, ta je tuča stala i oni su htjeli popisati svakoga od nas. Formirali su unutar hangara jedan improvizirani stol i tu je počelo popisivanje i prvo su popisali nas 7. Moj ulazak u taj hangar je bio kroz nekoliko teških slika koje i dan danas živo pamtim i osjećam. Čim sam ušao u stvari u hangar i to je bilo onako jedno svjetlo relativno prigušeno koje su oni tamo postavili, vidio sam te vojnike, te u biti neprijatelje, neprijateljske vojnike, te mučitelje koji su tukli, oni su bili potpuno u jednoj goloj vodi, oni su bili znojni od tih gotovo, pa ta tuča je barem možda sve zajedno od sat i po do 2 sata trajala.
Kako bi oni to izdržali, oni su čak bili organizirani na način da su imali jednog oficira njihovog sa fučkaljkom koji je onda pokušavao u dvije smjene njih organizirati u toj tuči, pa bi onda ta fučkaljka značila da jedna smjena se odmori, da drugi mogu dalje tuči. Ali bilo je situacija čak i kada su bili na tom takozvanom odmoru, oni su se opet vraćali, nisu mogli izdržati koliko je to bilo obuzeto tim zlom batinjanja. Tako da mi je ta slika tog njihovog znoja, te gole vode ostala u sjećanju. Ali paralelno uz to i ta jedna slika osjeta mirisa i znoja i krvi i patnje u tom hangaru baš je onako u meni učinila onako da mi je došlo u jednom trenutku slabo, htio sam pobjeći iz tog hangara što prije van. Međutim, treća ona najgora slika je bio pogled prema našim ljudima. To nije bilo daleko od mene, taj hangar možda ako je 15 metara širok, na sredini je bio taj stol kod kojeg sam i sam došao i onda sam uspio u tom vremenu pogledati naše ljude. Prepoznao sam tu nekoliko i svojih prijatelja i sad onako ta emocija u tebi radi, duh u biti duša, tvoj duh želi u stvari ostati s tim ljudima. Razmišlja, to bi bilo jedino pravedno, bilo bi u redu da si ti s njima, a slab čovjek želi preživjeti. S jedne strane sretan si ili ćeš preživjeti, a s druge strane, kada vidiš te ljude kako su izmasakrirani, to je bilo puno teških rana, vidio sam i nekoliko otvorenih prijeloma. Nekako mi se činilo da su najgore rane onima koji su tukli sa tim tankim lancima, onda im je onako koža baš bila ispucana, bile su te otvorene rane. Tako da je to bila jedna scena koja je meni onako dugo u meni je to onako bilo kao na neki način da sam ih izdao, kao ono, trebao si ostati s njima. Međutim, puno puta sam se Bogu obraćao, zašto si baš mene spasio s Ovčare. Na Ovčari je bilo potrebitih ljudi za spasiti ih. Bio je dječak Igor Kačić, 16 godina, bila je trudnica u 7. mjesecu trudnoće, Ružica Markobašić, bilo je nekoliko staraca, 80-ak i koju godinu, bilo je puno ranjenih ljudi, pa kad gledaš po ljudsku, pa Bože, njih si trebao prije spasiti. Međutim, danas shvaćam da osobito kao povratnik Kristu od 2008. godine, da je Bog imao tada svoj plan, bez obzira na sve ono što sam ja u životu i dobro, a kasnije i loše činio, ipak to stvaranje domovine, smatram da je to jedna sveta, Božja stvar, a to možemo gledati i kroz Bibliju, kroz izraelski narod, i u toj svetoj stvari koju je Bog sigurno vodio nama Hrvatima 90. godina, mi smo svi dobili neke uloge. Neki su dobili uloge da vode tu cijelu priču, neki su dobili uloge da budu duhovne vođe, neki su bili vojnici. Nažalost, najteže razumjeti uloge mučenika, osobito kada se to vas osobno tiče, ali evo, vjerujem da sam ja dobio tu jednu ulogu svjedoka i da bez obzira na sve moje dobre i loše stvari, ta sveta stvar, stvaranje jedne zemaljske domovine, nadilazi sve ono što sam i dobro i loše u životu napravio. Tako da danas imam nekakav svoj odgovor zašto sam spašen. Nakon Ovčare nas 7 završava na jednom drugom mjestu da bi sutradan bili prebačeni na Velepromet kao zarobljenici. Kroz Velepromet je prošlo nekoliko tisuća zarobljenika i tog 21. studenog nas je zadnjih 70-ak zarobljenika bilo u takozvanoj prostoriji Stolarija. Opet je bitno reći da Veleprometom upravlja Jugoslavenska narodna armija, vojna policija čuva zarobljenike, ali nažalost tu je prisutan jedan veliki broj dobrovoljaca, četnika koji ulaze u te naše prostorije, izvode ljude vani. Opet jedan isti obrazac tog zla, svako ko je izašao iz te prostorije morao se skinuti do gola i onda tako gol, prvo biti teško mučen. Na Veleprometu taj dan 21. gotovo su svi ubijeni hladnim oružjem, a vatreno oružje su koristili samo, kako su oni to zvali, da bi potvrdili smrt. Inače, za Velepromet treba reći da je u nekoliko dana, mi ni danas ne znamo točan broj ubijenih ljudi na Veleprometu, ali sigurno negdje možda oko 120 ljudi je ubijeno, ali je vrlo specifično za Velepromet da su ubijeni na baš potpuno brutalan način. U jednom trenutku izveden je jedan mladić kojeg su jako dugo mučili, bio je nešto mlađi od mene i bez obzira na sve njegove vapaje, molitve, nisu mu ništa uslišili, nakon teškog mučenja ubili su ga. Bio je to i moj jedan trenutak kada sam i prvi put u Vukovaru zaplakao,
mi smo u stvari svi u toj prostoriji nas je bilo 25, svi smo počeli plakat, zabili smo glavu u koljena. Ja sam opet imao taj nekakav svoj razgovor s Bogom gdje sam se nekako posvađao. Postavljao sam mu pitanja, koji je smisao, zašto dopuštaš to, Bože. Ali isto tako, onako izgovorio sam Bogu, kada sam vidio kolika je to količina te mržnje, došlo je nešto što dan danas i nosim i pamtim i mislim i vjerujem. Pa Bože, ovo ne može biti mržnja čovjeka prema čovjeku, naroda prema narodu. Ovo je veće od toga, ovo je čisto očitovanje zla i Sotone u tim ljudima. I naravno da je sada teško to uopće pojmiti, mi uvijek vidimo čovjeka u prvom planu, ali to je toliko bilo jasno prisutno da je to baš živa Sotona kroz te ljude, da jednostavno u meni to proradilo, to spoznanje da to ne može čovjek čovjeku raditi. Nažalost, nisam imao puno vremena i na mene je došao red. Jedna četnička skupina je došla po mene, izvela me iz te prostorije, međutim, oni su imali jedan plan, odvesti me u jednu kuću i tamo se zabaviti, kako oni kažu, sa mladim ustašom, i zaista odvode me njih trojica u tu kuću. Kada sam ušao u tu prostoriju, tu glavnu veliku prostoriju, njih preko 20-ak, onako jako zadovoljni u jednoj euforiji, jer evo imaju jednog mladog ustašu, poslali su me na sredinu tog jednog stola, skinuli su mi gornji dio i tu počinje moja muka. Inače, ta sva mučeništva kojima sam ja svjedočio volim malo povezati sa patnjom Isusa Krista, to jest sa načinom kako zli djeluje. Recimo, na Ovčari nije bilo dovoljno ljude ubiti, nego su ih i ponižavali, pa su im skinuli odjeću, pa su ih mučili, pa su ih onda na kraju ubili. Na Veleprometu isto takav obrazac sličan, isto tako ljude izvode, skidaju ih, muče i na kraju ih ubiju. Tako da sam i ja nekako u toj kući prolazio isto slično sve, skinuli su mi do duše gornje dijelove odjeće. U jednom trenutku su mi počeli paliti tijelo u paljačima, međutim to baš nije funkcioniralo jer su se gasili, a kako su po stolu imali te svoje svijeće, onda su uzeli svijeće i onda su mi počeli paliti. Ja sam morao onako stajati na toj stolici, sjediti s rukama na naslonjaču, nisam se smio pomicati, ali nisam mogao izdržati kada su mi počeli svijećom paliti bradavice, onda bi se ja svaki put refleksno skočio, reagirao, oni bi me zabili u stol, jedan mi je cijelo vrijeme bio s puškom iznad glave, tako da jednostavno jedna situacija totalno bezizlazna. U jednom trenutku mi razbijaju i bocu od glavu, pa me onda režu po tijelu s bocom, po ruci, po leđima. Kako sam reagirao na ta paljenja, onda su oni mene i verbalno kažnjavali, ovaj će ti odrezati uho zbog toga što si se pomaknuo, pa jezik, pa oči, tako da sam ostao i bez dosta tih dijelova koje je trebalo poslije odsjeći zbog mog lošeg vladanja. I sad, to je jedan trenutak u toj kući, ja sam cijelo vrijeme s Bogom komunicirao i nekako vjerovao da ja ne mogu ostati tu u Vukovaru, čak i na toj Ovčari, pa da, Bože, ne mogu ja tu ostati, nisi ti to meni namijenio. Međutim, u toj kući shvaćam da je kraj. Vidim da tu više nema šanse. Imao sam i prijetnju da bi jedna žena je bila među njima, pa ih je nagovarala da me siluju, pa mi je to bilo najteže prihvatiti, pa sam se onda tu borio s tim. Gledao sam imaju oružje, kako bi možda skočio, izazvao neku možda pucnjavu da me ubiju. Čak sam i prihvatio to rezanje nekih dijelova tijela, ono, neku računicu sam u glavi imao te neke sekunde da to sve se može izdržati, čak i to klanje koje mi je obećao ovaj moj glavni mučitelj Nadimka Belgija, onako računao sam u nekim sekundama, kroz 15-20 sekundi ja ću biti u nesvijesti i to je to. Međutim, nisam mogao prihvatiti to silovanje. I u jednom trenutku rekao sam tim svojim mučiteljima, kada sam shvatio da je to kraj, dajte mi, molim vas, prije smrti vode, žedan sam, i da se pomolim Bogu. Nisu mi oni ništa od toga dopustili, oni su bili u toj jednoj ekstazi uživanja muke nadamnom i u jednom trenutku su me digli s te stolice i krenuli u taj završni čin. Onako bio sam kao u nekom polu razapetom položaju između njih. Zaista iz mene je samo izašlo onako, ja to nisam planirao izreći, iz mene onako izašao iz sve snage i sve glasa jedan vapaj: Isuse Kriste, oprosti mi moje grijehe, pomozi da izdržim muke kao što si ih ti izdržao, primi moju dušu, a sam baš vapio iz sveg srca. Prvo malo čudo koje se dogodilo, oni su jedanput svi zašutili, čuli su svaku riječ mog predanja, ali drugo, još veće čudo, odjedanputa od nekuda upadaju druga dvojica četnika i počinju borbu za moj život.
Prvi mah sam mislio da se oni svi dobro sa mnom zabavljaju, jer tako mi je obećano da će se oni sa mnom dobro zabaviti, ali to je bila toliko velika žestina te njihove i svađe i uperenog oružja da sam shvatio brzo da to nije šala. Njih dvojica su prošli oko tog stola, zgrabili me za ruku, nekako smo uspjeli završiti u tom dvorištu, tu još sve nije bilo riješeno, oni su pokušavali preko njih dvojice s oružjem, ovi me nisu dali. Međutim, ipak uspijevaju me sačuvati od njih. Poslije sam saznao da su oni imali dosta velik autoritet, jer jedan od njih dvojice je bio visoko u hijerarhiji Šešeljevog četničkog odreda, tako da me oni uspijevaju zaštititi, spasiti. Odvode me u takozvanu jednu njihovu komandu, tamo su obavijestili neke oficire što se na Veleprometu događa i ti oficiri, ponovo se svi zajedno vraćamo na Veleprometu. Međutim, oficiri su organizirali da jedan major iz Vukovarske vojarne dođe i pokupi sve te ostale zarobljenike na Veleprometu i nakon toga smo prebačeni u Vukovarsku vojarnu, tu smo prenoćili jednu noć i 22. studenog u jutarnjim satima krenuli prema Sremskoj Mitrovici gdje sam kao zarobljenik proveo 6 mjeseci. Da bi moje svjedočanstvo bilo potpuno sa 2 kratke crtice, vratit ću se unazad. U bolnici prije nego što sam izveden prišla mi je jedna medicinska sestra, vidjela je, jer smo i komunicirali nekoliko puta, vidjela je kako molim i vidjela je tu moju krunicu. Stajali smo u tom holu prije nego što ćemo izaći, trebali su doći neprijateljski vojnici po nas i ona je došla, uzela moju krunicu s vrata, poljubila je križ i rekla mi je, kad je skinula krunicu i poljubila križ, kaže, na to su posebno alergični. I onda je odložila u jedan koš na jedno 3 metra od nas. Žena me htjela zaštititi. Međutim, bio je to trenutak u stvari mog kraha, moja nutrina se baš slomila. Naravno, krunica nije nikakva magija, ona je sredstvo molitve, ali isto tako ona je naš identitet pripadnosti. Kada vidimo na čovjeku krunicu, znamo da je katolik, kršćanin, da pripada Kristu. Ja sam to baš razumio na način kako sam se, Kriste, tebe odrekao. Kako sad želim se zaštititi, svoj identitet maknuti, da niko ne zna tko sam i što sam, samo da bi preživio. I tako baš sam imao jednu ogromnu borbu sa sobom, razočaranje. Vidio sam se i kao Petar i kao Juda. I dolaze ti neprijateljski vojnici, mi smo imali odmah zapovjed glave, dole ruke na leđa. I krećemo iz tog odjela bolnice i taman u tom, kako ću doći do tog koša, odjedanput samo nešto u meni je onako se probudilo. Na brzake sam se sagnuo, pokupio tu krunicu i stavio je oko vrata i s njom kasnije došao na Ovčaru gdje je strgana, bačena na pod, zgažena. Naravno, ovdje moram malo biti precizan kako ne bi otišli u krivo. Da je ta moja krunica ostala u košu i da sam ja svoj život završio na Ovčari, ne bi meni Bog gore pred njegovim licem mahao prstom i rekao, znaš, zato su te ubili jer nisi uzeo, jer si bacio krunicu u koš. Jer ima još ljudi na Ovčari koji su ubijeni s krunicom oko vrata. Međutim, što je dobri Bog? Kada sam najgore o sebi mislio, kada sam se najviše razočarao u sebe, kako sam jadan, kako sam bijedan, i kako sam osjećao sam nekako, bilo bi mi lakše uz tu krunicu, uz taj križ na mojim prsima. Jer krunica i križ na prsima, kad ju staviš, to je jedna nevjerojatna, u stvari, pouzdana molitva. Nisi bez razloga stavio svoj identitet, svog Krista na prsa. Zanimljivo je da je krunica bila baš simbol hrvatskog branitelja. U mojoj brigadi je bilo i muslimana i Srba koji su isto kao i mi katolici nosili tu krunicu. I onda dobri Bog, shvaćajući koliko ti je to važno, onako kao da mi je rekao, ja sam to sebi onako definirao, kao da mi je rekao, ma dobro, ako će ti biti lakše na tom putu dalje sa mnom, sa tim simbolom tvoje vjere, uzmi je, dajem ti tu snagu. Evo, i to sam htio na neki način posvjedočiti koliko je u principu opet tu Bog dobar i milostiv. Druga stvar koju želim svjedočiti je, vraćam se ponovo na ovu kuću, ali na cestu. Njih dvojica me vode, vidim, jedan od njih ima tu četničku šubaru, ima kokardu, još je bio ranjen u lijevu ruku, poslije mi je rekao od naših snajpera i ništa mi nije jasno. Onako zbunjen sam, međutim još nisam siguran da li sam preživio i pokušavam biti malo brbljav, malo slomiti tu tumornu atmosferu i u tom svom ispitivanju pitam njega onako, pa dobro čovječe, i ti si četnik, zašto me spašavaš? On mi je rekao nekoliko riječi, ali najbitnije riječi koje mi je rekao, ja sam Srbin koji vjeruje u Boga. Imao sam priliku nakon 15 godina biti s njim u Srbiji, u Beogradu. U mojoj knjizi je gotovo 3 poglavlja te moje istrage i s njim sam bio u njegovoj kući 2 dana proveo, pričao svim tim događanjima. Molili smo se zajedno i on mi je ovako svjedočio. Znaš, ta grupa koja je tebe mučila,
to su bili pijanice, to je bila bagra, ja nisam uglavnom htio s njima posla imati, prolazio sam i dvije večeri prije pored te kuće, to je uvijek bilo veselje, buka, bančevanje, ali tu veče, kada sam čuo tu buku, sad kako pravoslavni za Isusa Krista kažu Gospod, on je rekao, Gospod je mojoj duši rekao da moram ući u tu kuću. I kada sam ušao u tu kuću i kada sam vidio tebe tako izmučenog, Gospod je rekao, mojoj duši ne smeš pustiti da ovaj čovjek pogine. I tu, naravno, je sve jasno. Jasno je da je Bog imao svoje prste u mom spašavanju i zaista mu zahvaljujem na tome, a evo najmanje što mogu, mogu na ovaj način. Međutim, moramo krenuti onaj drugi dio, ja ću ga sad probati ubrzati. A ovaj drugi dio onako dobar, slavan, ali u nekim trenucima i meni jako težak. Ali evo prije nego što krenemo dalje, hvala Bogu tehnologiji pa ne moramo Bibliju nositi onu veliku, nego možemo ovako. Htio bih pročitati nešto što Matej kaže u svom evanđelju, to je iz govora na gori, svi ste vi to već puno puta čuli, ali evo htio bih da se posjetimo. Čuli ste da je rečeno, ljubi svoga bližnjega, a mrzi neprijatelja. A ja vam kažem, ljubite neprijatelje, molite za one koji vas progone, da budete sinovi svoga oca koji je na nebesima, jer on daje da sunce njegovo izlazi nad zlima i dobrima i da kiša pada pravednicima i nepravednicima. Jer ako ljubite one koji vas ljube, kakva li vam plaća? Zar to isto ne čine i carinici? I ako pozdravljate samo braću, što osobito činite? Zar to isto ne čine i pogani? Budite dakle savršeni kao što je savršen Otac vaš nebeski. Da, ovo je baš radikalno i baš kao što smo i danas slušali od Don Davida, Isus nekad stvarno iznenađuje, da baš veliš pa kako je to moguće da je to tako rekao Isus. I danas mogu govoriti o oprostu jer upravo i moje svjedočanstvo i moja knjiga, a bitno je reći i moj sadašnji život, najiskrenije poziva na oprost, praštanje, milosrđe, općenito u životu, pa i najgorim neprijateljima. Međutim, oprost je ozbiljna stvar. Oprost nije puknuti prstom i stvar je riješena. Prema oprostu i mi koji o njemu govorimo i koji pozivamo druge, trebamo reći koju riječ više. Moj oprost mojim neprijateljima, a i svim drugima u životu je došao na jedan težak način. Iako me Bog ovako čudesno spasio, ipak to nije bilo dovoljno u mom životu. Neki bi to pravdali mladošću. Ali negdje od 93. godine ja sam malo po malo odlutao od svog Boga, od Krista, od svih obećanja koja sam mu dao. I nažalost u 15 godina uspio zgriješiti u tom lutanju po svih 10 Božjih zapovjedi, kroz svih 7 smrtnih grijeha. Ali doslovno, braćo i sestre. I 2008. godine dolazi krah. U jednom mom odnosu, mojoj želji, mojoj ambiciji da uspijem kroz jedno poduzeće građevinsko, pokušavao sam ostvariti neke svoje planove, zadužio se kod jednog čovjeka, što je najgore, bliskog čovjeka. I u jednom trenutku sve se slomilo. On je postavio zahtjeve koje ja više nisam mogao pratiti, pa sam onda to pokušavao iščupati. Vraćao mu taj novac, pomagali su mi svi, moji roditelji, moji prijatelji. Gotovo 3 puta više smo mu vratili nego što sam posudio, međutim to nije bilo dovoljno. Prijetnje moje obitelji, meni, praćenje moje djece, slanje MMS-ova slika. U jednom trenutku 30. listopada 2008. godine u jednoj prepirci, u afektu, pucam u njega i oduzimam mu život. Završio sam u zatvoru, u Remetincu i prvo što sam dobio na poklon bila je riječ Božja, Biblija. Bilo je to za mene jedno veliko razočaranje jer ovo vrijeme rata, tu si bio pravednik, bio si mučenik, ispravan čovjek. Međutim, ovdje sam ubojica,
u zatvoru sam, nešto nije bilo u redu u mom životu. Kako poslije ovoga? Ali što je dobri Bog? Prilazi Bog. I ne razumijem ja zašto mi se stalno u misli vraća Ovčara, svrha Ovčare, svrha Vele Prometa, pa se probudim Ovčara, Vele Promet. Nisu to bile nikakve noćne more, ali stalno prisutno razmišljanje. I onda odjedanput shvaćam da je Bog, ako me spasio s Ovčare, da će me spasiti iz svake situacije. Počinjem tada moliti Boga i odjedanput u meni gori želja za obraćenjem. I onda molim Boga, ne spasi me sad od zatvora pa daj da dobijem što manje robije, nego Bože, pomozi mi da promijenim sebe i da iz ovog zatvora izađem onakav kakav ti želiš da budem. Nije bitno koliko, baš sam zavapio za tim obraćenjem. I onda čitajući Bibliju, onako u početku, to je ona stara preporuka svima koji kreću u Bibliju, ajde malo Isusa upoznaj, pa samo kroz evanđelja. I dolazim do jednog trenutka, Isus na križu, i njegova rečenica, oprosti im oče, ne znaju što čine. Bio je to trenutak koji je mene bacio na koljena, bio sam tada u samici, počeo sam plakati, vapiti Bogu. Nisam ja to tada nešto razumio, niti se meni sad dogodila neka dubina s tim oprostom, ali dogodilo se nešto ljudsko. Postao sam malo, ajmo to tako reći, ljubomoran na Isusa. Počeo sam mu govoriti, Isuse, daj mi komadić tog svog srca. Pa kako možeš to? Onda, pošto ja uvijek tako imam te dobre neke slike, pa sam ja to zamišljao da sam i ja na križu, da sam tako izmučen. Pa ne bi se sigurno ni blizu sjetio sad neprijatelja. Kako si, Isuse, to mogao? I onda sam tako počeo vapiti kako bi ja volio, pa sam onda na razumskoj razini počeo iz zatvora pisati neka pisma ljudima koje sam imao adrese, koje sam povrijedio od svojih bližnjih da mi oproste. Nekako me dotaknuo me taj oprost, onako baš sam ga želio. Shvatio sam da je to bit svega. Naravno, poslije se dogodio i Sveti Stjepan, opet i on vapi na sličan način, ali što mi je bilo zanimljivo, to mi je opet bilo jedno dodatno spoznanje. Pa da, Isus je rekao, prosti im oče. Isus se obraća ocu. Sveti Stjepan isto moli oca. I onda je to nekako meni bilo jedno spoznanje da se usmjerim na oca, da mu se molim, da mi da dar oprosta, da oprosti i da obraćenje onima koji su meni bili neprijatelji. Naravno, nisu samo to bili neprijatelji iz rata i ovi koji su me mučili, ali imao sam u tom svom bezbožničkom životu od 15 godina nekakvih svojih ideja, jednom kad rat završi pa kad ja probam naći te svoje mučitelje, ali ja sam i kroz ovaj grijeh stekao puno svojih neprijatelja. I mogu reći na neki način da je moj pogled na oprost došao kroz moj grijeh. Mi svako od nas, osobito, eto, ja sam znam koliko sam griješio i koliko ono što je najgore i koliko bio spreman na grijeh, pa je Bog spriječio da možda i nisam počinio sve što sam i bio u stanju počiniti. I onda iz tog shvaćanja koliko sam ja grešan, koliko je Bog meni oprostio, ono, odeš na ispovijed i odriješeni su ti grijesi. Ono. I onda me ono zadivilo, me u Ezekijelu sam našao, kaže, ne samo da će ti oprostiti, neće ti pamtiti grijeh ako si se raskajao. To je meni tako otkriće bilo, kakav je to Bog, pa što mi to imamo. Međutim, oprost isto tako ne znači ignorirati zlo. Ne znači biti ravnodušan prema zlu. Ne znači biti u istini. Dapače, zlo treba prozvati. Isto tako, ja sam sudjelovao u 6 procesa u Hagu i 3 puta sam bio svjedok u Beogradu. Uvijek sam govorio ono što se događalo. Tako i mi trebamo uvijek ostati u toj jednoj pravednosti i istini što se tiče praštanja. Htio bih nešto reći i o molitvi. Imao sam susret s jednim neprijateljskim vojnikom u Beogradu koji mi je ovako svjedočio. On je bio 2 dana na Veleprometu prije mene i rekao je, znaš, tamo su vaše izvodili iz onih hangara i okolo ih ubijali. Bio sam s nekoliko svojih saboraca na Veleprometu i čuo sam dok vaše odvode iz tih hangara, iz njih se čula glasna molitva. Veli, okrenuo sam se prema tim svojim saborcima i rekao sam, poslušajte kako oni mole, mi nemamo šanse dobiti ovaj rat. Ovdje bi skrenuo pažnju na nešto vrlo bitno. Oni su u tom trenutku pobjedili. Oni su u pobjedničkoj euforiji. Oni tada govore, idemo na Vinkovce, na Osijek, idemo do Zagreba. Znači, pobjednička euforija. I taj vojnik srpski u tom trenutku
izgovara tako bitne riječi, proročke na neki način riječi. Mi ne možemo dobiti ovaj rat jer oni mole. I sjetimo se tih dana, itekako. Naša crkva je molila, naše bakice su vrtile te zrnca, krunice, naše majke, mi branitelji imali krunicu, križ oko vrata. Ima čak jedno svjedočanstvo da je papa u to vrijeme, znači negdje 11. mjesec, ja ću reći malo vojničkim načinom, to vrijedi u crkvi, zapovjedio svim crkvama u svijetu da mole mjesec dana za slobodu Hrvatske, za slobodu njenog naroda. I je, u to vrijeme je pao Vukovar, ali nakon Vukovara neprijatelj nije nigdje više napredovao. Linija naše obrane se ustabilila i malo pomalo već su počele i borbene napadne operacije. Mi smo malo pomalo oslobađali, a trebamo znati da u to vrijeme mi stariji koji smo bili sudionici toga znamo da smo bili gotovo bez oružja. Kad bi biblijski uspoređivali, David je bio u boljoj poziciji s Golijatom nego što je Hrvatska bila u tom trenutku protiv te srpske agresije. Dobri Bog je uslišio sve te molitve, sve te vapaje i dao nam je tu mogućnost, tu slobodu. I naravno da se pitamo danas s pravom gdje smo sada. Mi smo ljudi nade, kršćani, ne smijemo ući u crnilo, onaj pesimizam, ali trebamo prepoznati loše trenutke i biti oprezni, biti preventivni na kraju krajeva. Počeo sam priču sa žrtvom i zaista bio sam svjedok tih umiranja. Naši ljudi su umirali sveto, nitko od njih nije proklinjao, psovao, niti jednu ružnu riječ izgovorio. Odlazili su tako u smrt. I zato vjerujem da smo kao narod mili Bogu. Kada govorimo i o oprostu i o milosti Božjoj prema našem narodu, moramo malo i pogledati na sebe, okrenuti se prema sebi. Nama je Bog kao narodu puno toga praštao i prašta nam danas. Nažalost, u Vukovaru se još uvijek godišnje ubije pola ovčare. Hrvatski doktori bez priziva savjesti ubijaju nerođenu djecu. Podatak iz 78. godine, službeni podatak HZZO-a, od 78. do 90. kaže da smo ubili 603 tisuće nerođene djece. Od 90. do 2015. čini mi se još 233 tisuće, to su službeni podaci. A neki nezavisni kažu da je taj broj barem puta dva. Dragi prijatelji, drage sestre i braćo, ovdje pred vama grešnik koji je nažalost prošao i tu strukturu grijeha. Nisam ovdje da bi prozvao nečiju dušu, da bi osudio, nego da bi pozvao da promislimo duboko o tome. Jer ima nas i kršćana koji smo u zabludi i imamo krive stavove prema tome. I to je veliki, vapijući grijeh u nebo ovog naroda kojeg moramo očistiti potpuno. Ima ih još. Bogopsovka. Strašan grijeh. Kažu navika. Mojs je dadne mladića od 20 godina kamenovati zbog takve stvari. U Novom Zavjetu bogopsovka nije takva smrt, ali je smrt za vječnost. Ja vjerujem da ovdje nema ljudi koji psuju Boga, ali koliko puta u našoj blizini ne reagiramo na tako nešto. Imam iskustvo gdje god sam reagirao da je bila prekrasna reakcija. Nekad se mi bojimo i zazvat ćemo još gore, pa će još više psovati. Nije tako. Kad je naše srce iskreno, čisto, kada ljubi Boga, Sveti Duh će napraviti svoje. Ima tu još nešto gdje nama je to u crkvi onako tabu tema i ni sami ne znamo kako bi se postavljali u nekim situacijama. Imamo mi i spirale, antibaby pilule, ko će to izbrojati? I zato trebamo shvatiti koliko je Bog milostiv i strpljiv s ovim našim narodom. I upravo kako hodam i dosta i kroz župe, imam nekakav podatak, ne znam da li se to uklapa i u ovu statistiku, u ovoj župi, ali rijetko gdje postoji župa da 15% župljana dođe na misu, to je negdje tamo u selima gdje dođe veći postotak. Ali upravo taj naš mali postotak koji dolazi, koji vapi, koji se traži, koji se pada i diže i želi Krista, e baš mi trebamo postati potpuni do kraja. Isus ovdje kaže, kad sam čitao, budite savršeni kao što je savršen Otac vaš nebeski. Pa Isus je bio učitelj, on nije bio lažac, on to ne bi rekao da to nije moguće. Ali Isus sve čini potpuno, on nam daje i način kako. Neću sada to čitati, ali u Ivanovom evanđelju on jasno kaže kada govori
o trsu i o lozama, onda u jednom retku ima tako dobra rečenica, takav recept: bez mene ne možete učiniti ništa. Niti oprost, niti živjeti kako treba ne možemo bez Krista. I nekakav moj savjet, znate, puno me ljudi hvali, pa mi se divi, šalju mi poruke. Velika je borba. Nisam ja sve svoje probleme riješio. Ali to Krist od nas i traži. Kada padnemo, da se dignemo s njim, ne bez njega. Jer sami ne možemo ništa učiniti. Evo, mislim da je Duh Sveti sve učinio što je trebalo, a ono što nije izrečeno, nije ni trebalo. Uvijek su mi to nekako ti osjetljivi dijelovi na kraju, kada ono, trebam pozvati ljude, imate knjige vani, onda se tu dan danas preispitujem. Ali eto, i to treba u poniznosti prihvatiti. Ko može, nek si knjigu nabavi, nek ju kupi. Ko ne može, nek slobodno dođe, nek zatraži knjigu, može ju dobiti. Evo. Hvala vam lijepo, želim vam svima mir Kristovi, blagoslovljenu ovu večer i sutrašnju nedjelju. Hvala. Evo, ja se zahvaljujem gospodinu Vilimu, zahvaljujem se također i vama koji ste odvojili svoje vrijeme i evo ostali ovdje. Također ja sam ovih dana razmišljao dok slavimo naš blagdan Sveta Mati Slobode u ponedjeljak, evo ova imena iza koja su napisana, i svako jutro evo tu prođem i tu je ime moga pokojnog oca. Evo, trebamo doista zapitati se koliko mi sebe dajemo za ono što su oni dali, kao što je rekao Vilim. Pa evo, neka ne bude ovo zaboravljeno i samo možda jedna lijepa priča pohranjena u naše srce, nego neka naša ovozemaljska molitva bude njima pomoć da uđu u Kraljevstvo nebesko, a to su oni i zaslužili.